Ako pobjedi, Kolinda Grabar-Kitarović najavljuje žestok obračun s pedofilima, kemijsku kastraciju. Ne isključujem i predlaganje mjere te kemijske kastracije, odnosno medicinske sterilizacije po uzoru na neke zemlje. Jedna od tih zemalja je Makedonija, koja je u veljači ove godine za pedofile uvela ovakvu kaznu i to zbog velikog problema ponavljanja kaznenog djela. Kemijska kastracija još nije u praksi primijenjena, znači ona će da bude uveđena za nove slučajeve. Čak smo tražili da bude uvedena i doživotna kazna, zatvor za one pedofile koji su doveli u život opasnost djeteta i taj grozomorni čin su napravili na tako grozomoran način. U lani pokrenutom hrvatskom registru pedofila nalazi se 1090 osoba. U slučaju kemijske kastracije struka kaže da je prije bilo kakvih odluka potrebna velika rasprava. Kod svake odluke vodimo računa da nam je poznato samo 10% seksualnih zlostavljanja djece, 90% je nepoznato i to je zapravo skupina na koju trebaju biti usmjerene naše preventivne aktivnosti. Kemijska kastracija kao sredstvo prevencije ponavljanja kaznenog djela ne može riješiti problem pedofilije, smatra psihijatar Goran Arbanas. Bez psihoterapije nema smisla, a u svakom slučaju trebala bi biti dobrovoljna, jer su inače moguće zloupotrebe. Bilo je primjera gdje su ljudi bili pod kemijskom kastracijom, ali su si onda ilegalno sami ubrizgavali testosteron. Pravnici poručuju da prije ozbiljne stručne rasprave ima boljih rješenja. Kemijskom, kastracijom ne rješava korijenito problem zapravo agresivnosti seksualnih delinkvenata i problem koji u njima postoji, a to je zapravo jedna frustracija. Mi imamo niz drugih mjera u našem kaznenom zakonodavstvu, od obveznog psihosocijalnog tretmana do protektivnog nadzora po punom izvršenju kazne zatvora i ja mislim da bi na tim mjerama trebalo raditi. U registru pedofila nisu samo muškarci. U njemu je i 20 žena pravomoćno osuđenih za to kazneno djelo.